U četvrti tjedan mikrociklusa trčanja krećemo sa zagrijavanjem koji se sastoji od 2 km laganog trčanja. Nakon toga slijede vježbe fleksibilnosti i stezanja, poseban je naglasak da istegnemo mišiće i tetive i dobro razgibamo zglobove, a za glavni dio treninga fartlek dionice. Dajte sve od sebe. Idemo! Glavni dio današnjeg treninga čine fartlek dionice. Napredni trkači trčat će dvije serije po 2 km. Prvih 200 metara trčite višim tempom, zatim 100 metara trčite lakšim tempom, a ponovno dignite tempo za sljedećih 200 metara i tako dok ne otrčite 2 km. Nakon svake serije pauza je 3 minute. Početnici će fartlek dionice trčati u 3 serije po 1 km. Prvih 100 metara povisite tempo, zatim sljedećih 100 metara otrčite laganim tempom, pa opet ubrzate i tako dok ne otrčite kilometar. Između svake serije uzmite aktivnu pauzu od 3 minute. A za kraj treninga slijedi lagano rastrčavanje od 1 km. Nakon treninga dobro se istegnite, odmorite i pripremite za sutrašnji trening snage.